braćo i sestre, evo danas velikoga i divnoga praznika koji slavimo uoči strasne sedmice koju očekujemo i koja slijedi sad kad se navršilo 40 dana posta koju je Duhom Sveti propisala crkva da nam pomaže post, da nam bude sredstvo i pomoć za učestvovanje u najvećem prazniku Hristovoga vaskrsenja, ali Boga mi i u Hristovim stradanjima. Današnje evanđelje i današnji praznik i današnji događaj koji i proslavljamo i koji se tajanstveno zbiva u vaseljeni i u svim svjetovima i vjekovima jeste vaskrsenje Lazara. Potvrda vaskrsenje Hristovoga prije njegovog samog vaskrsenja. Gospod je činio i čini sve što je potrebno za naše spasenje, pa tako je učinio i vaskrsenje ovoga Lazara da mi vjerujemo. Jer ono od čega počinje smisao našega života, naročito smisao naše vjere, jeste nepokolebljivo povjerenje i vjera u živoga Boga, svemoćnoga, Boga ljubavi, Boga istinitoga. Na početku smo čuli u ovoj poslanici kako apostol Pavle kaže: radujte se, i kaže vam: radujte se i činite i mislite sve ono što je pravedno i ostale druge dobre stvari koje je preporučio dok smo slušali čitanje poslanice, uči nas i poučava i usmjerava da tako živimo, da mislimo pravedno, da radimo pravedno, da bismo bili istinski učenici Gospoda Isusa Hrista. On danas vaskrsava i juče smo čuli u Svetom Evanđelju kako i on i nas kroz događaj vaskrsenja Lazarevoga uči ne samo da je svemogući Bog, jer samo Bog može četverodnevno mrtvoga čovjeka koji je počeo proces raspadanja, jer sestra njegova kaže, on već smrdi, 4 dana je u grobu. Znači da je Bog svemogući koji može da i takvog čovjeka vaskrsne, definitivno iz mrtvih, ustane čovjeka, nego da je i Bogo čovjek. Kako nas uči da je i Bogo čovjek? Dolazeći i slušajući žalost, gledajući žalost i žalostne riječi sestara Lazarevih i naroda koji ga je cijenio i volio, jer Lazar bješe česti čovjek, voljen od sviju, on se zaplakao na očigled sviju i narod kaže: gle kako ga ljubljaše. Zaplakao se kao čovjek, ali ga je i vaskrsao odmah poslije toga kao Bog. Te nas dakle današnji praznik uči i utvrđuje u pravilnoj i pravoslavnoj vjeri da Hristos jeste Bogo čovjek. I kao Bogo čovjek, on jedini i može da spasi palu, smrti se predalu, jer smo se mi predali zbog našega grijeha, naše neposlušnosti, ljudsku prirodu, obožuje je svojom božanskom prirodom i upravo i ovoj svetoj tajni liturgije, svetoj tajni krštenja prije svega, pa i u drugim svim svetim tajnama, mi zadobijamo sve blagodatne sile i obožujemo se svetim pričešćem, obožujemo svoj život, svoju ličnost i tako postajemo zajedničari Hristovog vječnog života. Zato je vrlo važno da ne pristupamo svom spasenju i vjeri površno,
jer to je najbitnija stvar na svijetu. U simbolu vjere koji su uspostavili sveti oci na vaseljenskim saborima, rukovođeni Duhom Svetim, kaže: čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg vijeka. Evo smo vidjeli vaskrsloga Lazara prije Hristovog vaskrsenja, a u vaskrsenju Hristovom već nema nikakve sumnje da je to stvarnost. Samo mi da očistujemo svoja srca, da se dobro i dobro poučimo Evanđelju Hristovom, zakonu Božijem, i živjeći njime. A to je prije svega zakon ljubavi. To je najljepše, najlakše što može da bude čovjeku da ispuni, samo ako vjerujemo. Zapovijesti Božije nisu teške onome koji vjeruje. Nije li mnogo lakše živjeti iskreno, činiti dobro, mirno lijegati, mirno ustajati, nego petljati, lagati, krasti, varati, bludničiti, huliti, psovati, svađati se i lijegati uznemiren i ustajati još uznemirenije? Naravno da je život po zapovijestima Božji mnogo lakši, što je najbitnije, nas, naša nada ima oslonac, jer vjerujemo da će ljubav Božija, koju smo tražili cijelog svog života i trudili se da se, da kažem, priključimo na nju, da živimo i mi ljubavlju Božijom i sami ispunimo vaskrsnim silama Hristovim. Dakle, mi smo oni koji čekamo vaskrsenje Hristovo, čekamo njegov drugi dolazak, ne čekamo ni teže, ni bolje dane, ni vrijeme, nego čekamo Hrista i vaskrsenje mrtvih, koje je, evo, bez ikakve sumnje realnost, i tako živjeći sa njim, živjeći po Božjim zapovjestima, da i ovaj naš život provedemo i da bismo i sa ovim Lazarem i sa svima svetima radovali se, kao što kažem na početku reče apostol Pavle, vječno živom Bogu, kome neka je slava u vjekove vjekova. Amin.